Evo i ovo je konkretno, ovdje radimo nekakvo fugiranje, nekakve garaže, završava se jedna zgrada. 34-godišnji glazbenik Ante Vlašić, poznatiji kao Ante Keš, mikrofon je zamijenio građevinom. Ovaj Imoćanin svoju strast već 2,5 godine umjesto na pozornici pronalazi u prašini. Nisam ovdje zato što nisam mogao biti na nekom drugom mjestu. Mogao sam biti na nekom mjestu koje ovako iz daleka izgleda atraktivnije, zanimljivije, čišće i bolje. Ali ovdje sam stvarno jer ovo volim. Kod biranja posla moraš biti svjesan da je svaki posao u neku ruku odvratan, odnosno ima 1001 manu. I nema lakih novaca. Znači te dvije stvari moraš znati. A to Ante itekako zna. Zato se u posljednje vrijeme povukao s estrade jer mu je, kako kaže, počela smetati. Ja nemam ništa protiv glazbe, znači da se sad krivo ne shvati. Nego jednostavno ako ćeš od nje živjeti, moraš je raditi full gas. Ja je ne mogu raditi full gas, odnosno ne želim živjeti od nje. Tako da sam prisiljen raditi je kao hobi. Ali nemam nekakvog pritiska da je napravim, tako da radit ću i dalje dok mi se da, na način na koji mi se da, ali u stvari u nekakvoj slobodi od toga. Znaš, nemam sad nije da me goni neko da moram sad, znaš, ono, do 15. izdat pismo, ne moram, brate. Do kojeg 15. neću. I baš zato građevina je za Antu posao iz nova. Gle, to je lijep, zabavan posao i posao u kojem vidiš na kraju nekakav. Znaš šta je lipo, što ti dođeš u nekakvu ruševinu i poslije izađeš, a bude lipo, evo, to ti je nekako, tako da u stvari, evo, uvijek imaš i to nekakvo zadovoljstvo. A najveće zadovoljstvo predstavlja mu uloga supruga i oca. Sinovi Maro i Ivano najveća su mu motivacija, no otvoreno kaže kako biti otac nije lako. Danas je najveći izazov ne razmaziti djecu, s obzirom da ono dosta je, mislim šta znam, pa čovječe koliko tebi kogod dođe u kuću donesiti 100 tona slatkiša i igračaka, znaš. Ja ne znam, kad sam bio mali nije bilo tako, ono, znaš. I sad to je u stvari dosta izazovno, ja ne znam, ono, dica valjda i za 10. godine se uopće ničem ne mogu razveseliti. Zato se Ante trudi biti uzor svojoj djeci, pa mu ne bi smetalo ni kada bi sinovi jednoga dana bili bauštelci. Pa ne znam, ja uvijek govorim da ću djecu nagrađivati za četvorke, neću za petice. Petice su festival oholosti, znaš, ne smiješ biti najbolji, to je malo, tu ima nešto nezdravo ako se trudiš biti kao ti sad broj jedan. Budi umjeren, budi normalan, ima i četvorke i slobodno, ja bi volio. Jer tata će im sigurno uvijek čuvati leđa.